Poštovani gledatelji, dobar vam dan u još jednim vijestima. U Vukovarskom domovinskom pokretu osvrnuli su se na izjavu Josipa Šarića, gradonačelnika Otoka, koji je prozvao Ivana Penavu, a koji je navodno rekao da neće dopustiti da hrvatski Srbi iskažu poštovanje prema žrtvama velikosrpske politike. Šarić zlonamjerno širi neistine i tu rečenicu nitko nikad nije izgovorio, ističu u toj stranci. Svakoj nevino stradaloj žrtvi u domovinskom ratu poručili su treba odati počast. Međutim, SDSS uporno bira najgori način, te ono što rade nije nikakvo iskazivanje poštovanja, nego dolijevanje ulja na vatru. Za Pupovca kažu velikosrpska politika ne postoji i takva agresija se nije dogodila. Ako dolazite nekoj žrtvi odat počast, onda trebate voditi računa da pritom ne nanosite nove emotivne traume tim ljudima, jer u tom slučaju radite novu agresiju na te ljude. Dakle, ako taj čin nije dobrodošao, ako Vukovar nije spreman na to, onda nemojte siliti i nemojte to raditi i nemojte očekivati da će se stav Vukovaraca promijeniti preko noći. Ko brani Miloradu Pupovcu da polaže vijence u 5. ili 6. mjesecu? Posebno ako uzmemo u obzir da se upravo naglašava da se ti vijenci polažu za žrtve, srpske žrtve prije početka rata. Onda mi nije jasna logika polaganja vijenaca 17.11. Svi znamo što je bilo 17.11. u Vukovaru. U posljednja 24 sata na području Osječko-baranjske županije otkriven je 21 novi slučaj zaraze koronavirusom od 158 obrađenih uzoraka. Trenutačno je hospitalizirano 28 osoba, a u samoizolaciji njih 9. Na 236. rođendan grada Osijeka počinje i adventska čarolija. Velika rođendanska proslava u tvrđi na Trgu Svetog Trojstva stiže u blagdanskom ozračju. Najavljeni su brojni zabavni i glazbeni događaji. Vraćaju nam se i kućice, kuhano vino, slasne domaće delicije, a to je i veliki panoramski kotač, najveća atrakcija i ovog adventa. Uz sam trg, tu ćemo naravno moći adventski ugođaj pronaći na drugim točkama u gradu. Prvenstveno tu treba spomenuti središnji adventski vijenac koji će imati programe paljenja svake nedjelje, dakle sve 4 adventske nedjelje, uz to će uvijek biti i glazbeni program. A onda kroz nekoliko točaka šetnjom gradom koji će ove godine biti posebno osvjetljen, okićen, moći ćete također pronaći i ugostiteljske sadržaje, ali i lijepa mjesta za ostaviti memorabiliju ili sjećanje jednom fotografijom na Osijek i njegovu zimsku specifičnost. Možda bi samo spomenuo od koncerata da će nam ovdje biti jedan glazbeni presjek uglavnom okrenut zabavi, zato će ovdje nastupiti A strana, Neno Belan, Klapa Rišpet, Soul Fingers, i dakle uglavnom se okrećemo tome da napravimo taj jedan tračak ljeta usred zime, što je nekakav radni naziv adventa. Na Osječkom Pampasu otvoren je sajam tehničke kulture Tehnikulum, koji je u svom 4. izdanju donio brojne radionice na temu robotike, modelarstva, elektronike, informatike i 3D printanja. U okviru dvodnevne manifestacije održava se i sajam strukovnih zanimanja, a osnovna je misao na jednostavan, praktičan i zanimljiv način popularizirati i podići interes kod djece i mladih za tehničku kulturu. Sajam je otvoren danas i sutra od 10 do 18 sati. Zašto se uopće zove Tehnikulum? Tehnikulum se zove zato što se sastoji od tehnike, jer ga organiziramo zajedno sa našim dragim prijateljima, zajednicom tehničke kulture grada Osijeka i Osječko-baranjske županije, našim bazenom znanja. Cool, zato što je on zaista cool i što vidite da je cool i što je ovo najcool mjesto u ovom gradu, u županiji i u Hrvatskoj u ovom trenutku. I um, zato što ćete vi, draga djeco, na njemu koristiti svoj um, svoje ruke, izrađivati predmete, sudjelovati u svim ovim prekrasnim aktivnostima sa jednim ciljem, da u budućnosti ostvarite svoj život, da ostvarite svoju egzistenciju u našem dragom Osijeku, u našem prekrasnom gradu i Osječko-baranjskoj županiji. Sport. Najbolji dizači i dizačice utega ovoga vikenda bit će u Osijeku, i to u sportskoj dvorani Tauros u Avenue Mallu. Na rasporedu je 3. kolo ekipnog prvenstva Hrvatske, ali i završnica Kupa Hrvatske za muškarce i žene. Osijek ima 2 kluba. Domaćin je stari klub Slavonija, a drugi KDU Osijek, a plasmana Postolja očekuje se u ženskoj konkurenciji. Muškarci su na rasporedu u subotu u okviru prvenstva Hrvatske, a u nedjelju su na terenu dizačice u ženskoj konkurenciji.
Mi smo pojedinačni sport, znači mi nismo ekipni sport, to je broj jedan. Znači mi se bavimo baš prvenstvima države, međunarodnim natjecanjima, evropska prvenstva, svjetska. Znači to nam je jedini cilj i glavni cilj. Ovo kup i liga, to je sve usput. A izdvojio bi, imamo puno državnih prvaka u seniorskoj konkurenciji. Imamo kod mlađih kadeta isto prvakinju, imamo u kadetima isto troje prvaka, tako da u svakom uzrastu skupini imamo dosta zlatnih medalja. A usput još kod seniora bi naglasio Tihanu Majer koja je na Evropskom prvenstvu osvojila 7. mjesto, što je vrhunski rezultat. I za kraj vrijeme. Sutra će biti umjereno do pretežno oblačno, ujutro ponegdje uz maglu i većinom suho. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeverozapadni. Jutarnja temperatura između -1 i -3, a najviša dnevna od 6 do 9. U nedjelju će biti oblačnijih i djelomično sunčanih razdoblja i uglavnom suho. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni. Jutarnja temperatura između 1 i 4, a najviša dnevna od 5 do 8. Prognozom završavamo i ove vijesti. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.